To je još jedan od problema arbitraže, kojeg je sasvim onda legitimno i istaknuti u ovom postupku kojeg sam spomenuo. U postupku gdje se traži da se samo vođenje, znači ne odluka, samo vođenje tog arbitražnog postupka proglasi nedopuštenim. Kao što znamo, sjedište firmi s kojima Todorić pokreće ovaj postupak nije u Hrvatskoj. One su u Nizozemskoj, one su podložne nizozemskom pravu. U krajnjoj liniji sličnu situaciju imamo i sada sa Forte Novom. I ona ima sjedište u Nizozemskoj, podložna je nizozemskom pravu, pa kada netko hoće preuzeti Forte Novu, onda odluku o tome hoće li se dozvoliti to preuzimanje ne donosi Hrvatska, nego donose nizozemska tijela. Pratili ste cijelu tu priču. Nizozemski sud je bio taj koji je odlučio hoće li se dopustiti preuzimanje udjela, kršili se time sankcije Europske unije ili tako dalje. Mi ovdje, u ovom trenutku, sa samim arbitražnim postupkom, bez sumnji da se u tome čini konkretno kazneno djelo, tu informaciju koju ste spomenuli ne možemo saznati. Međutim, u sudskom postupku, koji bi se pokrenuo po ovom prijedlogu kojeg SDP upućuje danas državnoj odvjetnici, to je informacija koja bi se mogla tražiti, a ne davanje podataka koji stoji iza toga, će sud sigurno kvalificirati, ne mogu ja naravno unaprijed reći kako, ali da sam u položaju suca, znam da bi mi to bilo itekako zvono za uzbunu da se ovdje radi o nekim sumnjivim radnjama. No, jeste li razgovarali s kolegama, rekli da tu treba zajedništvo, da je to interes cijele Republike Hrvatske, koje treba i kada već prije pokrenuti to što ste vi sad pokrenuli, ali to treba vam nekakav državni mehanizam ranije prepoznati, da je to nešto što se može učiniti po tom pitanju, da se otvori nadležnost Washingtona, i jeste li razgovarali s nekim kolegama o tome ako trebate dalje? Dakle, 31. listopada je donijeta odluka. Jučer nam je glavna državna odvjetnica prezentirala sve radnje koje su do sada pokrenute u postupku i ja doista ne sporim da je činjenica osporavanja nadležnosti bila stvar koja se morala napraviti. Onog trenutka kada pred ICSID-em nije prošlo osporavanje nadležnosti, u tom trenutku se trebalo odlučiti za druge mehanizme. Između ostalog, zato i jesmo imali jučer sjednicu odbora za pravosuđe gdje smo legitimno pitali koje se radnje sada poduzimaju. U trenutku kada znamo da se radnje koje stoje na raspolaganju ne poduzimaju, naša je zadaća, i to sada činimo, upoznati i preko javnosti kako se ovakav dopis ne bi stavio u ladicu, kako se ne bi ignorirao, kako bi se na njega moralo odgovoriti, ali isto tako ćemo konkretan prijedlog, praksu koja postoji u Njemačkoj, dostaviti državnom odvjetništvu i staviti sve ono što smo istražili, otkrili, proučili na raspolaganje državnim tijelima kako bi ona ovdje reagirala u zaštiti interesa ove zemlje i njenih građana. 7 milijardi eura je u pitanju. 7 milijardi eura. Novac koji je nezamisliv. Ako državno odvjetništvo i Ministarstvo pravosuđa, koje će također, i oni su upoznati, poslat ćemo im naravno ovaj dopis na znanje i njima, i da ministar prouči sve što se može napraviti. Ako ne reagiraju, to je u ovom trenutku na njihovu dušu. Sreća je da ovakvi arbitražni postupci ne traju baš tako kratko, i za 6 mjeseci i nakon izbora moći će se pokrenuti ta radnja i moći će se zaštititi interesi. Iako bi bilo bolje djelovati što prije. Što prije, da se ne čeka, da se ne gubi vrijeme, u krajnjoj liniji i da se zatraži zastoj u tom arbitražnom postupku, jer svaka radnja, svaki sat stranih odvjetničkih društava koje rade u takvim predmetima koštaju desetke i desetke, nekada i milijune dolara.